Uoči predstojećeg susreta s Bidenom, Vladimir Putin je upozorio na mogući raspad Sjedinjenih Američkih Država, obrazlažući to istim onim pogreškama koje je nekad činio bivši Sovjetski savez. Više u današnjoj emisiji iz drugog ugla. U ime Boga, milostivog, samilosnog, poštovani gledalci, salam aleikum i dobar vam dan iz našeg tehranskog studija. Pratite emisiju iz drugog ugla. Danas ćemo razgovarati o američko-ruskim odnosima, odnosno o najavljenom susretu Bidena i Putina, a isto tako i o predviđanju Vladimira Putina o eventualnom raspadu Sjedinjenih Američkih Država. Naime, dvojica predsjednika sastaće se 16. juna u Ženevi. Obojica su prije toga koristila prilično velike riječi, ali isto tako i iznijeli dobre namjere za poboljšanje odnosa. Putin je predvidio raspad Sjedinjenih Američkih Država i obrazložio ga sličnim scenarijem koji se odvijao u vrijeme Sovjetskog saveza. Za početak pogledajmo uvodni prilog, a potom ćemo razgovarati s našim poštovanim gostom. Predsjednik Ruske federacije Vladimir Putin je na zanimljivoj preskonferenciji sa direktorima svjetskih medijskih kuća na marginama Međunarodnog ekonomskog foruma u Sankt Petersburgu rekao da se danas Sjedinjene Američke Države suočavaju s problemima s kojima su se moćne svjetske imperije suočavale tokom historije. Kako se bliži sastanak sa Joe Bidenom, šef Kremlja procijenio da Sjedinjene Države reproduciraju pogreške koje je učinio bivši Sovjetski savez i koje su dovele do njegovog raspada. U svojim aktivnostima prema drugim zemljama Sjedinjene Države idu u stopama Sovjetskog saveza, rekao je Vladimir Putin na sastanku sa urednicima novinskih agencija na Sankt Petersburgskom međunarodnom ekonomskom forumu. U čemu je problem s imperijom? Smatraju da su toliko moćni da sebi mogu priuštiti male pogreške i netačnosti. Kupit ćemo ih, zastrašivat ćemo ih, naći ćemo dogovor s njima, izjavio je ruski predsjednik Vladimir Putin. Prema njegovim riječima, u takvom se scenariju broj problema postupno povećava, sve dok ne dođe trenutak kada više ne možemo upravljati njima, a Sjedinjene Države samo uvjerenim korakom slijede isti put koji je slijedio Sovjetski savez. Izjave predsjednika Putina dolaze u vrijeme neviđenog pogoršanja rusko-američkih odnosa od raspada bivšeg Sovjetskog saveza. Već oštećeni ukrajinskom krizom, odnosi Moskve i Vašingtona doživjeli su još jedan težak trenutak nakon što su Sjedinjene Države optužile Rusiju za miješanje u predsjedničke izbore 2016. godine. Prošlog marta Joe Biden odgovorio potvrdno na pitanje smatra li svog ruskog kolegu ubicom. Sutradan je Vladimir Putin odgovorio stanaru Bijele kuće dječjom poslovicom koja bi se mogla prevesti kao "On je taj koji kaže ko je." Dvojica predsjednika sastaće se 16. juna u Ženevi na prvom bilateralnom samitu. Ranije tokom sedmice predsjednik Putin je uvjeravao da će tokom sastanka pokušati pronaći način za poboljšanje odnosa sa Sjedinjenim Državama. Međutim, insistirao na naglasku kako Washington želi obuzdati Rusiju iz koje su, prema njegovim riječima, proizašle političke napetosti između ove dvije svjetske sile. Ruski predsjednik nije naivan i rijetko iznosi teške riječi. Najaviti raspad Sjedinjenih Američkih Država je ozbiljna prognoza, ali je treba staviti u kontekstu budućeg sastanka. Predsjednici velikih sila često koriste velike riječi kako bi stekli bolje pregovaračke pozicije te suprotnu stranu stavili u podređeni položaj.
Radi se o klasičnoj psihološkoj strategiji koju obje strane odlično poznaju. Međutim, razmislimo li logično, doista nije isključen raspad Sjedinjenih Američkih Država koje pogađaju metastaze individualnog pristupa svijetu i uništavanja vrijednosti bitnih za opstanak psihološko zdravog društva. Pitanje postepenog smanjenja uticaja, uloge i snage Sjedinjenih Država u različitim sektorima se već sada analizira pod teorijom propast Amerike, koju već godinama analiziraju mnogi intelektualci i politički analitičari. A posljednje vrijeme taj izraz se može primijetiti na međunarodnoj sceni, odnosno političkom rječniku širom svijeta. Na ovu temu nisu svoje stavove iznosili samo analitičari ili zvaničnici zemalja rivala ili protivnika, već iz reda akademskih i političkih ličnosti američkog društva i njihovih saveznika. U ovim uvjetima ruski predsjednik Putin, obzirom na neefikasni i neadekvatne poteze odluke i politike Vašingtona, sada navodi ovu tezu gdje bi Sjedinjene Američke Države mogle završiti kao bivši Sovjetski savez. Zahvaljujemo kolegi Atilu na uvodnom prilogu, a s nama je danas ovdje u studiju naš poštovani gost, dr. Ahmed Shahbazi, politički analitičar. Dr. Shahbazi, assalamu alaikum i dobrodošli u emisiju iz drugog ugla. Aleikum assalam vama, vašim vjetima nazivam srdačni salam. Na početku nam recite zapravo vaš stav o upozorenju i predviđanju koji iznio ruski predsjednik Putin o eventualnom raspadu Sjedinjenih Američkih Država. Pa vidite, nakon okončanja drugog svjetskog rata, Sjedinjene Američke Države su na međunarodnoj sceni sebe predstavile kao velesila i političko-ekonomsku strukturu je zasnovao na svojim interesima i to su govorili o novom svjetskom poretku i putem tog poretka su pokušali da nametnu svoje interese i ciljeve. Jer ako analiziramo uvjete raspada bivšeg Sovjetskog saveza, možemo vidjeti ono što je Putin, znači, bio je u samom centru svih ovih dešavanja, lično je pratio sve ovo što se desilo, znači, dobro je informiran, čak je bio jedan obavještajac i raspolagao je značajnim informacijama o svemu tome i zbog toga može se reći da iz prve ruke govori o ovom poređenju i mnogo toga se može govoriti o pitanju američkog raspada prema tvrdnjama i upozorenju Vladimira Putina. Ako obratimo pažnju, jer pogledajte, Amerika u vojnom sektoru je jedna velesila. U ratom od 21. stoljeću vidjeli smo da je u svim ratovima poražena i znači ta velesila, ako se vojskom smatra kao oruđem za odbranu svojih cilja, vidjeli smo da nisu uspjeli da to postignu. Posebno oni političari i teoretičari u američkom društvu. Svakako, tu treba obratiti pažnju jer uvjeti koji postoje na svjetskoj sceni zapravo vidimo da se američka snaga dovodi pred mnogobrojne izazove. S jedne strane u političkom sektoru, u međunarodnim odnosima, u ekonomskom sektoru. Znači u svakom od ovih zapravo vidimo da se Kina sada postavila kao jedan veliki izazov. Pa čak i zemlje BRICS-a. I ja smatram da ono što je Putinu zapravo ukazao na to pitanje propasti i raspada Sjedinjenih Američkih Država. Doktore Shahbazi, kada je zapravo i zašto je počela opadati američka hegemonija u svijetu? Kada je Amerika sebe predstavila svjetskom velesilom na međunarodnoj sceni, zapravo odmah od tada, znači od tih uvjeta za onim zemljama koje je pokušala nametnuti svoje interese i da je širom svijeta postavljala sebi podobne vlasti, da se koristila svojim ovlastima, odnosno kapacitetima i vidjeli smo da je već tada suočena sa velikim izazovom. Jer nakon raspada Sovjetskog saveza 90. godina prošlog stoljeća, vidjeli smo da su druge zemlje zapravo stupile na scenu i pokušale su da zapravo stave izazove pred američke interese i politiku u svijetu. Jer pogledajte, nakon
onih dešavanja u Sjedinjenim državama, znači nemira i kada je Biden dolazio na vlast i raskol i možemo reći čak i neprijateljstvo unutar američkih političkih grupacija, jedna od važnih elemenata i koji su zapravo pokazatelji mnogo toga, ovi nesporazumi, ovaj nasilje u Americi je zapravo pokazatelj toga da Amerika iznutra zapravo ima veliki problema, da iznutra se izjeda i truli. I zapravo mi vidimo da zapravo Amerika u svom domaćem društvu ima mnogobrojne probleme. Znači, samo socijalno-društvena pozicija američkog stanovništva i ja lično smatram da ćemo u narednim godinama, ako bi se Trump vratio na čelo zemlje, možda ćemo vidjeti još više rašlanjivanja i slabljenja američkog društva i snaga Amerike kao hegemonije je dovedena pred izazov prošle godine kada je počeo trgovinski rat između Amerike i Kine. Vidjeli smo da Kina ne samo da se nije povukla, već vidjeli smo da je čak što više i snažnije krenulo naprijed i sada se zapravo pretvorilo u ozbiljne probleme za američku inostranu politiku u bar u ekonomskom sektoru. Zanimljivo je da je nakon što je Biden došao na vlast, da je zapravo došao do zaokreta u američkoj politici u odnosu na Trumpa. Da li je taj zaokret rezultat slabljenja američkog utjecaja u svijetu? Pa vidite, ja se sjećam 2007. godine u sigurnosnoj konferenciji u Minhenu, dok je bio još Obama na vlasti, Putin je zapravo ozbiljno govorio na te stvari i duboko je kritikovao američku strukturu moći i zapravo rekla da ovaj unilateralizam koji Amerika potencira da će se u budućnosti pretvoriti u velikim problema za njih u inostranoj politici. Mi to sada vidimo, jer sad je u regionu, posebno u regionu Zapadne Azije ili u regionu koji se odnosi na međunarodne sporazume, vidimo da Amerika zaista ima veliku slabost, da je oslabila i da Ujedinjene nacije za vrijeme, znači kada je Trump bio na vlasti, vidjeli smo da je Amerika praktično bila izolirana i to je izuzetno ozbiljna tema i stoga ja smatram da Biden, da bi obnovio te odnose u ovom periodu, ja mislim da će biti suočen sa još većim izazovima, jer on smatra da, jer Trump je doveo mnogobrojne odnose u svijetu, stavio pod svoj uticaj, ne pod američki uticaj. Znači, vidjeli smo pitanje međunarodnih sporazuma, čak i oni koji su provedeni za vrijeme Trumpa, koji se odnose na neke međunarodne sporazume. Razumjeli smo da se Biden vratio u te sporazume i vratio se na period prije Trumpa. U svakom slučaju zanimljiva je ova Putinova izjava i predviđanje o raspadu Sjedinjenih Američkih Država, kao što je to bio slučaj sa Sovjetskim savezom. Kakva su vaša predviđanja? Pa vidite, moramo prihvatiti nakon ovih uvjeta koji su doveli, posebno nakon pandemije koronavirusa, vidjeli smo koliko je utjecalo na američko društvo, strukturu koja Amerika postoji, jer tvrdi se da je ekonomski izuzetno snažna i mnogi su očekivali da će zapravo američke vlasti biti u stanju da se nose sa pandemijom i sa posljedicama. Međutim, vidjeli smo da ne, nije bilo tako i da je Amerika zapravo ima najveći stepen smrtnosti i oboljelih od COVID-19 u svijetu i stoga to je pokazalo na mnogobrojna dešavanja nakon toga, jer pogledajte i napad na kongres, to je zapravo bio napad na izvorište američke demokratije, kako oni nazivaju. Stoga, ako bi detaljnije govorili, možemo reći da je sve to počelo i ranije u ekonomskom sektoru, u političkom sektoru, u društvenom sektoru s američkim državama. I sam Biden, obzirom na uvjete u kojima se sve ovo nalazi, znači ove mnogobrojne probleme sa kojima se suočava, pa čak i na međunarodnoj sceni, vidjeli smo da nije odredio neku jasnu politiku vezano za to. Ja mislim da će se on suočavati sa još većim i ozbiljnim problemima na međunarodnoj sceni. Zanimljivo je da Sjedinjene
Američke Države i Rusija, možemo već reći, imaju i sukobe u svemiru. Naime, došlo je do nesuglasica oko saradnje na međunarodnoj svemirskoj stanici i Moskva je tražila zapravo ukidanje američkih sankcija kako bi nastavila saradnju. Kako će se razvijati situacija na tom polju? Pa vidite, prirodno je, znači nakon što je Putin došao na čelo Ruske federacije i na neki način preuzeo vlast i upravljao tom zemljom, mnogo toga se pretpostavljao kao da će Rusija biti snažnija zemlja na međunarodnoj sceni. I kada je Putin stigao na vlast, osjećaj je bio takav da treba da se radi na pomirenju i uspostavljanju boljih odnosa sa Sjedinjenim Američkim Državama, jer Rusija je tada bila ekonomski inferiornija i slabija u odnosu na Ameriku, da nisu mogli da obezbijede sve potrebne stvari za svoje stanovništvo. Međutim, Putin na osnovu svoje politike koje je uradili smo, da je on osnažio ekonomske kapacitete, u energiji je također napravio dobru osnovu i fundament. Gazprom je to odlično radio i uspio zapravo da se namatne kao snažna ekonomska zemlja u regionu, pa čak i na međunarodnoj sceni. Sada Rusija je sada na međunarodnoj sceni, možemo reći, da se prepoznaje u mnogobrojnim međunarodnim pitanjima kao zemlja koja je odlučujuća, ima veliki i snažan stav. Ako obratimo pažnju na sporazum iz 80. godina prošlog stoljeća, start 1, start 2, slobodno nebo i tako dalje, znači pa čak i saradnja u kosmosu, vidimo da je to odnosi koji su bili primorani da se desi, jer ima bogatu historiju i uvijek je bilo puno ispunjeno sporazuma i saradnjom. I prirodno je da Rusija neće dozvoliti da bar u tom svemirskom programu neće dozvoliti Americi da koristi njene kapacitete bez ikakve usluge. Da, oni su potrebni da smanje tenzije, međutim, kada govorimo o globalnoj politici, od strane Bajdena i njegovog tima još uvijek nismo vidjeli neko olakšanje. Ja mislim da će doći do jačanja tenzija. U slučaju da dođe do potpunog slabljenja američkog utjecaja u svijetu, kako će se novoj politici zapravo i uređenju i poretku po vama prikloniti svijet? Pa vidite, kada govorimo o Sjedinjenim Američkim Državama i njihovoj hegemonijskoj moći upravi u svijetu, vidimo da je veliki broj zemalja svijeta u potrazi da obnovi ili ojača svoju poziciju i da se nametnu kao važni međunarodni igrači. Znači, ona pozicija koju razmišljaju, koju smatraju za sebe odgovarajućim, žele da budu visoko prema vrhu, ako ne na prvom mjestu, bar među prvih 10 mjesta u svijetu, kako mogli da ostvare uticaj u svijetu. Međutim, vidimo da je sada Amerika suočena sa tim izazovom. Mnoge zemlje svijeta, obzirom na onaj položaj kojeg za sebe smatraju odgovarajućim, vidimo da sada rade na tome, znači rade na formiranju regionalnih unija. I vidimo zapravo da to uspijeva, jer organiziranje ovakvih nevladinih, da tako kažemo, skupina, a koje su zapravo strane vlade, gdje i manje zemlje zapravo rade na jačanju svoje pozicije u saradnje sa regionalnim zemljama, sa svojim susjedima. U ekonomskom sektoru vidimo, u našem regionu zapravo vidimo to, na istoku vidimo ASEAN, znači dalekom istoku, latinoameričkim zemljama vidimo formiranje sličnih organizacija i zapravo oni pokušavaju na taj način u ekonomskom sektoru, političkom sektoru pokušavaju da se nametnu i da pronađu jasno mjesto za sebe u međunarodnom poretku kako bi zapravo branili vlastite interese i vlastite ciljeve u odnosu na svjetske velesile. Po vašem mišljenju, evo ovaj susret između Bajdena i Putina koji je najavljen za 16. jun, po vašem mišljenju, kako predviđate ishod tog sastanka i da li će taj susret zapravo donijeti neke pozitivne rezultate u međunarodnoj sferi? U vrijeme kada je Biden došao na vlast,
Vidjeli smo da je Putin zapravo par puta čak govorio da je Putin ubica i u jednom od intervjua zapravo rekao da je on ubica, otvoreno rekao, znači vezano za stanje ljudskih prava, pitanje uticaja Rusije u nekim regionima svijeta. I sasvim je prirodno da kada jedna svjetska velesila pokušava da svoju stranu protivnika, rivala, da ga okrnji, da ga sruši. I sada vidimo da između dvije svjetske velesile postoji zapravo takvi odnosi, znači to trvenje, i nemoguće je da ovakve izjave prođu nekažnjeno ili neprimjetno i da samo kažu da neki od predsjednika nešto tako kaže da prođe bez ikakvog utjecaja. Jer pogledajte, odnose dvije zemlje su uvijek bile ispunjene tenzijama. Ja zapravo sumnjam da će imati neke pozitivne rezultate ovaj susret u Ženevi. Otprilike 3 minuta vremena do kraja emisije. Recite mi, da li s obzirom na to da mi se čini i izgleda da se Amerika polako hladi od Bliskog istoka i da svu svoju pažnju usmjerava na Kinu i Rusiju, možemo li ipak očekivati nove tenzije na relaciji između Amerike i Rusije? Pa vidite, Biden kada je došao na čelo zemlje, on je opet govorio da je njegova inostrana politika izuzetno važna, jer pogledajte u Afganistanu i Iraku, ono što su oni saopštili jeste povlačenje svojih snaga. Ja sumnjam da će Amerika u potpunosti napustiti region Zapadne Azije. Vjerovatno u nekom drugom obliku će biti u region, jer region Zapadne Azije ima posebno mjesto, važno mjesto u inostranoj politici Američkih Država. Ali to ne znači da za druge svjetske velesile ili regionalne sile da te zemlje ne iskoriste taj vakum. Jer dugi niz godina Rusija pokušava, Putin pokušava da u regionu Zapadne Azije ostvari svoj uticaj i u regionalne strukture. Vidimo da je zapravo Rusija uspjela to da uradi. Bilo da govorimo o Siriji ili o recimo iranskom nuklearnom programu ili recimo pitanjima vezanim za sjever Afrike. Vidimo da Rusija pokušava da nametne svoj uticaj i želi da bude pitana za ta rješavanja. Znači, ako govorimo o regionalnim pitanjima, svakako da odnose između Amerike i lično Putina neće biti takvo da će sve tako lako proći, da neće doći do nekih novih nesporazuma. Ako bi Amerika se želi da udalji od regiona Zapadne Azije, zasigurno da će drugi igrači doći ovaj region. Znači, ranije su možda uspjeli u tome, a sada možda značajnije, i taj vakum, vjerovatno Putin smatra to važno i možda će on zapravo da se odluči na region Zapadne Azije da ostvari veći utjecaj. Možemo li znači reći da će ovaj susret između Putina i Bidena zapravo biti samo nešto površno, a da će zapravo stari problemi ostati na svom mjestu? Da, upravo tako, jer pogledajte, radi se o korjenitim problema u političkom uređenju i među intelektualcima, to rečem na dvije zemlje, pa čak i vam reći u Rusiji, zapravo oni ne dozvoljavaju da se između ove dvije zemlje zapravo smatraju prijateljima, da imaju važne i odlučujuće odnose, znači uvijek se pokušavaju nametnuti da oni budu neprijatelji, čak i za vrijeme hladnog rata, i mi sada postepeno možda i ulazimo u neki novi oblik hladnog rata, gdje zapravo Putin je važan igrač, jer on neće dozvoliti da Amerika ima svoju tradicionalnu ulogu na međunarodnom polju, u svjetskom poretku, i da američki intelektualci na taj način zapravo iz superiornog položaja posmatraju na ostatak svijeta. Možda čak i u ne tako dalekoj budućnosti ćemo biti svjedoci većih tenzija. Zahvaljujemo na odgovoru. Naravno, situacija je prilično složena još uvijek i na Bliskom istoku. Naravno, promijenila se situacija u Siriji. U svakom slučaju, to je tema za neki drugi susret i neku drugu emisiju. Zahvaljujem vam na odgovorima i zahvaljujem na učešću u današnjoj emisiji. Poštovani gledalci, vama zahvaljujem na pažnji. Do naredne emisije iz drugog ugla. Assalamu alaikum iz našeg Teheranskog studija. Ana. Come
Mr. Speaker.